kandidat SDP-a za načelnika opštine Srebrenik, menadžer Mirza Kešetović. Ja sam neko ko puno više voli da radi nego da govori. Kad je sve ovo započelo, kaže meni moj sin, tvoja najveća prednost je zato što ti ne mogu nasjetati brkove. Neki se boje moje pobjede. Zašto se boje? Zato što poštujem red, uvodim disciplinu, rad, odgovornost prema trošenju sredstava i sve ono što treba da se radi u korist vas. Svi oni koji to ne rade tako, neće dobro proći. Od ponedeljka zasukujemo rukave i rješavamo sve ove stvari o kojima su prethodnici govorili. SDP je jaka partija, partija koja uvijek iznjedri najkvalitetnije kadrove i ovaj put smo imenom i djelom kandidata Mirze Kešetovića, da kažem narodnjački, pogodili. Imamo kandidata koje je narod prepoznao i vidio u njemu nadu da će ovo što je Sanel započeo vezano za iskren, pošten rad, najracionalniji utrošak sredstava s kojim raspolažemo, stabilizacija budžeta. Vi znate, dovoljno ste informacija, ba lokalno stanovništvo dobili, u kakvu dubiozu smo dovedeni. Mislim da su prepoznali u njemu čovjeka koji će moći ovo sve sanirati i u vrlo kratkom vremenu općinu Srebrenik primaknut i približit, a možda i preteć susjedne opštine i opštine kojim vladaju načelnici SDP-a. Šta je to neprirodno, ljudi moji? Nešto gledam, sve se zazelenilo po onim stubovima, penđerima, ne znam ni ja šta, pa kontam koje je godišnje doba. Ja mislim da je zelenilo za proljeća, a rumeni crvenilo je za jeseni. Prema tome, na našoj općini od ponedeljka kreće crvenilo kako i priroda nalaže i traži. Ovo što nas očekuje preko sutra je istovremeno i test koji treba da bude generalna proba za 12. oktobar, gdje trebamo pokazati našu vrijednost i našu snagu. Istovremeno, ne smijemo dozvoliti da izgubimo jednog od pet načelnika u Tuzlanskom kantonu. Vi znate da najveća mjesta u ovom kantonu, Tuzla, Gradačac, Gračanica, Živinice i Srebrenik, imaju SDP-ove načelnike i imaće ih od ponedjeljka također. Imaćemo još uvijek pet načelnika ovdje. Mi ako budemo uporni, ako uradimo sve što je do nas, u nedjelju cijela Bosna i Hercegovina će napokon čuti pravu anketu ovog naroda, koja kaže: zaboravite sve ove lažne ankete, SDP Bosne i Hercegovine pobjeđuje. Dragi prijatelji, dosta ljudi me pita, pa dobro, zašto se stalno suprotstavljate SNSD-u, SDS-u, Dodiku, Beogradu i tako dalje. Moj odgovor je uvijek bio isti. Ima nešto što je vrednije od bilo koje funkcije u ovoj zemlji. Ima nešto što je svetinja, što je naša majka, to je domovina Bosna i Hercegovina i sa njom nema cjenkanja. U nedjelju ovdje igramo jednu predigru. Predigru za izbore koji dolaze za 15 dana. U toj predigri jako je bitno da Srebrenik pokaže kako zna i cijeni ono što je radio Sanel, kako zna i cijeni ono što je radio SDP i kako zna da će Mirza Kešetović nastaviti raditi tamo gdje je Sanel stao, u interesu svih građana Srebrenika, u interesu građana Tuzlanskog kantona i Bosne i Hercegovine. Ja nemam nikakve dileme da je Srebrenik grad gdje ćemo mi ostvariti ubjedljivu pobjedu. I to trostruku. Prva je ova u nedjelju, a onda imamo 12. oktobra još dvije. I vi ste jedini grad koji će imati trostruku pobjedu. Trostruku. Načelnik SDP broj 1 i Bakir umjesto Bakira u predsjedništvu. Izabrali smo
Mirzu. Zato što smo htjeli da imamo čovjeka koji može na najbolji način da odgovori onome što su izazovi ovog vremena. Htjeli smo da imamo čovjeka koji iza sebe ima djelo. Vjerujemo da si čovjek koji ćeš nas predstavljati na najbolji način i vjerujemo da ćeš u stvari pokazati šta sleduje 12. oktobra na ovim izborima. Moramo 12. oktobra završiti posao da imaš s kim da radiš. Da imaš kantonalnog premijera iz SDP-a, da imaš federalnog premijera iz SDP-a, da imaš državnog premijera iz SDP-a i člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Hadžiomerovića. Čuta se plašim, nemoj me zvati.